niti smo se asimilirali, niti smo nestali, ponosno i možemo stati pred svakoga i kazati i da smo Hrvati i da smo predstavnici jedne političke opcije koja se transformira i traži svaki dan bolja rješenja i koja nijedno rješenje ne upućuje protiv srpskog, bošnjačkog naroda ili bilo kojeg građana Bosne i Hercegovine. Hrvatski izbor, dr. Dragan Čović, kandidat HDZ-a Bosne i Hercegovine za hrvatskog člana predsjedništva BiH.